Glavni nekako sukus ovih zakona je zapravo pomoć našim poduzetnicima u smanjenju nameta koji stvarno kao država imamo jako puno i gdje smo po tome, po tim svim nametima, izrazito skupa država. Glavni dalje cilj, s obzirom da se nalazimo i u recesiji, jest oslobađanje financijskih sredstava poduzetnicima kako bi se oslobodila likvidna sredstva i kako bi se ti novci koji bi se plaćali Hrvatskoj gospodarskoj i obrtničkoj komori oslobodila za plaćanje primjerice nekih investicija, dodatnih zapošljavanja ili recimo u ovom samom programu ukoliko će u 10. i 11. mjesecu doći do otpuštanja radnika kako bi poduzeće imala što više sredstava na računu i prošla kroz tu krizu. Razgovarajući sa poduzetnicima, glavni nekakva zamjerka prema članarini Hrvatskoj gospodarskoj komori i obrtničkoj komori jest da za novce koje plaćaju tim komorama ne dobivaju adekvatnu uslugu. I naš prijedlog, i zašto smo ušli uopće u prijedlog ovog zakona, jest zato što smatramo da bi Hrvatska gospodarska komora i Hrvatska obrtnička komora trebali funkcionirati po anglosaksonskom modelu, što znači da bi trebali funkcionirati po principu poduzeća i na temelju svoga rada zarađivati svoje prihode. Novac čuvao kod supruga zamjenice, znači županijskog državnog odvjetnika, žene koja je pisala optužnicu zakona. To je skandalozno, ja bih rekao da je to kap koja je prelila čašu. Mi zahtijevamo saborsko istražno povjerenstvo odmah čim u ponedjeljak ili utorak predstavimo ovaj nacrt, očekujemo da vladajući to podrže jer ovo je postalo neizdrživo. Dakle, mi možemo slobodno postaviti pitanje je li taj novac čuvan kod njenog supruga ili upravo kod zamjenice županijskog državnog odvjetnika, pa se sada vade da je to kod njenog supruga. Ovo bi bio prvorazredni skandal u svakoj normalnoj zemlji. Ovo pokazuje da su ovoj aferi, za koju mogu slobodno sada reći da je možda najveća afera od nastanka suvremene Hrvatske države, da je u nju upleten vrh sudske vlasti, da je u nju upleten DORH, da su u nju upleteni ministri ove Plenkovićeve vlade, da je u nju upleten glavni koalicijski partner gospodina Plenkovića, Milorad Pupovac, koji je također odlazio u Slovensku 9, nitko o tome ne piše i to mi je jako znakovito. Tako da MOST, znači, inzistira da saborsko istražno povjerenstvo već idući tjedan krene s njim.